načina u obitelji, pogotovo prema ženama, od usvajanja Istanbulske konvencije do izmjena kaznenog zakona kojima je uvjetovano ubojstvo žene propisano kao najteži kvalificirani oblik ubojstva, dakle minimalna kazna je 10 godina. Visoki kazneni sud odbio je žalbe o nam potvrdio cijelo osuđujuću presudu protiv bivšeg sisačko-moslavačke županice Marije Lovrić-Merzel. Ukinuta je samo jedna točka i smanjena je kazna sa 7 na 6 godina zatvora. Na temelju presude Lovrić-Merzel ostala je bez stana od 85 četvornih metara u Zagrebu koji kupe od 90 eura. Čeka
220 km. Uzrok projekta je jačanje plinske infrastrukture kako će se izgraditi plinovod Zlobin – Bosiljevo, Bosiljevo – Sisak, Požega – Sisak i Đakovo – Kručko. Svi plinovodi imat će mogućnost protoka plinovog smjera te će biti uključeni u sustav nadzora i upravljanja plinskom transportnom mrežom Plinacra. Plin ste li dao Omišlju za koji će u ovim plinovodima i htjeli su da se i samo
poslije. Da, napravimo pravnu analizu zapravo utjeca države, odnosno društvenosti, upliva države i financijsku dob. I to smo napravili, ono se traži jedno rješenje, da rješenje se rekli da možemo napraviti, da ćemo biti sastavili dvije cjelokupnih natječaja. Niko Hrvatski to nema, niko to nije radio i nikad nema gotovo tvornicu, niti ima rokao. Mi smo nekako proizvodili, ali treba će naravno i rokao. Taj cijeli natječaj će baš biti potencij uključiti dizajn objekta. Tako da uključujući i tehnologiju, uključujući prijenos tehnologije, uključujući i zapravo da ćemo naći uključiti da uključujući da se vidimo da ćemo naći uključiti. Dakle, to je vrlo zahvalno. Natječaj krajem ove godine pripremno na komunikaciju sa fokusom sa virusom cijepljiva, a onda sami natječaj sljedeće godine. S tim da je tako planirano virus je podjela na to vrijeme u ovom sudu 28. Thank you.